Pozdrav ekipo Hajduka. Danas imamo vruću vijest za podijeliti s vama. Držite se jer napetost je u zraku na Poljudu. Dominik Prpić, naš mladi talent, ima ugovor koji čeka obnovu, a cijela publika željno iščekuje što će se dogoditi. Nikola Kalinić, naš sportski direktor, trči protiv vremena da riješi situaciju. S toliko igrača koji već napuštaju klub, kao što su Dino Mikanović, Vadis Odiđa Ofoe i Filip Čujić, i drugi se vraćaju s posudbi, čini se da je obnova Prpićevog ugovora postala apsolutni prioritet. I nije ni čudo, zar ne? Tip je pokazao svoju vrijednost prošle sezone, čak i suočen s ozljedama i mononukleozom. Ali hoće li obnoviti ugovor? Prije nego što otkrijemo sve, ostavite svoj like, pretplatite se na kanal i uključite zvonce da ne propustite ni jednu vijest o našem Hajduku. Prpić, talentirani branić od 20 godina, pridružio se Hajdukovoj akademiji 2017. godine i debitirao za prvi tim 2022. godine. Osigurao je svoje mjesto kao starter na početku mandata Ivana Leke, ali je naišao na neke prepreke putem, uključujući ozljedu i mononukleozu, koje su ga na neko vrijeme udaljile s terena. Nakon oporavka bio je posuđen Radomlju kako bi dobio više minuta igre i vratio se u Hajduk tijekom posljednjeg zimskog prijelaznog roka, točno kako je klub planirao. Prošle sezone Prpić je opet imao priliku pokazati svoju vrijednost, odigravši 10 uzastopnih utakmica i dokazavši da je spreman ozbiljno se natjecati za mjesto u prvoj postavi. Posebno se istaknuo nakon ozljeda Zvonimira Šarlije i Filipa Uremovića, što mu je otvorilo prostor u momčadi. Svojim solidnim nastupima postalo je jasno da je Prpić ključni igrač za budućnost Hajduka. Ali zašto još nije obnovio ugovor? To je ono što cijelu publiku drži na iglama. Svaki dan bez potvrde povećava rizik da izgubimo ovog talentiranog igrača besplatno. Uprava je toga svjesna, što samo povećava pritisak. Osim toga, dolazak novih igrača i odlazak drugih stvara nesigurnu situaciju koja se mora brzo riješiti. I nije samo Prpić u toj situaciji, znate. Ostali mladi talenti poput Šimuna Hrgovića i Borne Buljana također imaju ugovore koji istječu sljedećeg ljeta. Hrgović je, na primjer, imao priliku igrati kao lijevi bek zbog ozljeda i poziva drugih igrača, ali njegova budućnost je još uvijek neizvjesna. Buljan, mladi golman, imao je priliku braniti u posljednjih 7 utakmica sezone, ali klub mora brzo odlučiti što učiniti s njim. Obnova Prpićevog ugovora mogla bi biti početak niza važnih najava za publiku. Svaki dan čekanja povećava rizik da Hajduk izgubi vrijedne igrače koji mogu značajno pridonijeti uspjehu momčadi. To je delikatna situacija koja zahtijeva brzo i učinkovito rješenje. I što vi mislite? Hoće li Prpić obnoviti ugovor i nastaviti blistati u našem Hajduku? Ostavite svoje mišljenje u komentarima i pratite kanal za više vrućih vijesti poput ove. Do sljedećeg puta, ekipo. Držimo palčeve da se ova obnova brzo realizira i da naš Hajduk ostane jak u sljedećoj sezoni. Pretplatite se i budite u toku za više hitnih vijesti.